Aktivno hitno kočenje upozorava vozača na opasnosti neposredno frontalnog sudara i potiče ga na kočenje vizualnim i zvučnim upozorenjima na instrumentnoj ploči i sustavu prikaza informacija na vjetrobranskom staklu. Ako vozač ne zakoči dovoljno, aktivira se hitno kočenje kako bi se izbjegao ili umanjio sudar. Sustav se može deaktivirati na višefunkcijskom funkcijskom zaslonu, sustav se automatski ponovno aktivira kod sljedećeg pokretanja.